Dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. A evo svjedočanstva Ivanova. Kad su Židovi iz Jeruzalema poslali k njemu svećenike Levite da ga pitaju, tko si ti? On prizna, ne zanijeka, nego prizna, ja nisam Krist. Upitaše ga na to, što dakle, jesi li Ilija? Odgovori, nisam. Jesi li prorok? Odgovori, ne. Tada mu rekoše, pa tko si, da dadnemo odgovor onima koji su nas poslali, što kažeš sam o sebi? On odgovori, ja sam glas koji viče u pustinji, poravnite put Gospodnji, kako reče prorok Izaija. A neki izaslanici bijahu farizeji. Oni prihvatiše riječ i upitaše ga, zašto onda krstiš kad nisi Krist, ni Ilija, ni prorok? Ivan im odgovori, ja krstim vodom. Među vama stoji koga vi ne poznate, onaj koji za mnom dolazi, komu ja nisam dostojan odriješiti remenje na obući. To se dogodilo u Betaniji s onu stranu Jordana, gdje je Ivan krstio. Dragi prijatelji u Kristu, dobrodošli pod još jednu našu smokvu. Ova naša smokva danas je u novoj građanskoj godini. Jučer smo je dočekali, jučer je bio prvi dan nove građanske godine, a danas, evo nas, već smo krenuli lagano, hodamo dalje, idemo dalje. I u ovom početku ja bih volio zajedno s vama se zaustaviti na nečem jako važnom. Ovo današnje evanđelje nam prednastavlja opet Ivana Krstitelja na neki način. Vidimo ono što ovdje sada na početku Ivanova evanđelja pronalazimo u Krstitelju, jednu osobinu koja je jako važna i za naš život. Danas pred Ivana dolaze, znači Židovi iz Jeruzalema, poslali su k njemu svećenike i levite da ga upitaju tko si ti. To je ono pitanje koje danas mi možemo zajedno sebi postaviti. Tko sam ja? To je ono pitanje koje ide u dubinu. I često puta, nažalost, ljudi daju nekakve banalne odgovore, na brzinu nešto, nešto što je naučeno, nešto što je negdje onako malo izgovoreno i onda čini nam se kao ok, evo, to je to. Idemo probati ići malo dublje. Tko sam ja? A da bi čovjek mogao proći dublje, tu sad možemo nešto naučiti od Ivana. Nekada pravi odgovor na pitanje tko sam ja krije se iza onoga što ja nisam. To je ono što bi danas ti volio nekako kao ono kad kažu staviti bubu uho. Hajde probaj sebi odgovoriti na pitanje prvo tko ja nisam. Čilija će za sebe reći nisam, ne Ilija, Ivan će za sebe reći nisam Ilija, nisam Krist, nisam. Znači, on će reći ono što nije. Jer Ivan je svjestan onoga što jest i zato može reći tko nije. A mi često puta se gubimo u tome tko nismo, jer uvjerimo sebe da to jesmo i onda zbog toga ne uspijevamo doći do pravog odgovora tko smo zaista. Pa danas te potičem, dragi brate, draga sestro, da pokušaš odgovoriti prvo na pitanje tko ja nisam i iskreno sebi to odgovoriti. Kaže nam evanđelje, on prizna, ne zanijeka, nego prizna ja nisam Krist. Znači, priznati sebi što nismo. Iako nam se možda čini da to trebamo upravo biti, da možda je došlo vrijeme da sebi priznaš što nije to i krenuti istinski tražiti ono što stvarno jesmo. A tko sam ja? Ja sam ono što se krije u Božjim očima. Kako me Bog gleda. To je najvažnije. Pronaći što se to krije u Božjim očima za mene. Pa iskoristi pogled onog još uvijek malenog Boga, Božića, onaj koji je još uvijek u jaslama, tu, iskoristi taj njegov pogled da prepoznaš
tko si ti. A to ćeš prepoznat u ljubavi, jer On je Bog koji nas ljubi. Hvaljen Isus i Marija, dragi podsmokvaši. U prvom poglavlju Ivanovog evanđelja govori se o svjedočanstvu svetoga Ivana Krstitelja. Čim sam vidio da se radi o njegovom svjedočanstvu, došle su mi u pamet riječi svetoga pape Pavla VI. Iz 1975. iz njegovog nagovora na vještanje evanđelja. Suvremeni čovjek radije sluša svjedoke nego učitelje, a učitelje ukoliko su svjedoci. Sveti Ivan Krstitelj žive u pustinji. Jeo vrlo skromno, govori se o skakavcima, o divljem medu, nosio nekakvu odjeću od devine dlake i slične stvari. I to je ono što ga čini fascinantnom. Ne toliko to izvanjsko, nego zato što je bio slobodan čovjek koji je mogao govoriti ono što je htio i zaista zagovarati ono u što je vjerovao. Bio je nenavezan i zato nije imao što kalkulirati. Dolaze mu Židovi i oni ga pitaju: tko si ti? Jesi li Ilija? Jesi li prorok? Što sam kažeš o sebi? I zanimljivo je to pitanje identiteta koje nikad ne gubi na važnosti među nama ljudima. Tko sam ja? Tko smo mi? Tko je on? Tko su oni? Zanimljivo je to isto tako zbog toga što ljudsko društvo katkad nalikuje na mravinjak. Čini se da smo mi ljudi kao neki proizvodi koji su međusobno slični i serijski izrađeni. Međutim, znamo svi to nije tako. Svako od nas je jedinstven, neponovljiv. A isto tako svako od nas ima neko svoje poslanje, neki svoj razlog postojanja koji pokušavamo otkriti. Na putu životnom nalaze nam se i ljudi koji nam pomažu otkriti to naše životno poslanje, taj razlog postojanja. Imaju nekakvu posebnu karizmu. Ivan Krstitelj je bio upravo takav i njemu su zato mnogi ljudi dolazili. Znao si je nekako Ivan napraviti buku oko sebe. Znao se nametnuti. I to ga čini sličnim možda i mnogim bukačima današnjice, ali samo na prvi pogled. Zašto? Zato što Ivan Krstitelj na kraju krajeva ipak bio ponizan. Bio je glas koji viče u pustinji, ali koji ipak ne navješta sebe, nego Krista. Navješta nam onoga koji je među nama i kojega mi ne prepoznajemo i, kako kaže on, ja mu nisam dostojan odriješiti remenje na obući. Evo, to mi se čini vrlo zanimljiva rečenica koju on izrekao Židovima: među vama je onaj kojega vi ne poznate, koji za mnom dolazi, ja mu nisam dostojan odriješiti remenje na obući. Pa i na nama je isto tako da poslušamo taj Ivanov glas i da tražimo zaista onoga koji je među nama, da mu otvorimo svoje srce i da počnemo svjedočiti za toga. Kako? Ivan je imao svoj temperament, vrlo vatren. Mi imamo svoj i trebamo naći svoj način svjedočenja. Kako ćemo mi nekako navijestiti svijetu onoga koji dolazi, onoga koji je među nama? Sjetimo se dobro riječi svetoga pape Pavla VI. Suvremeni čovjek radije sluša svjedoke nego učitelje, a učitelje ukoliko su svjedoci.